Knjige o Domovinskom ratu poklonjene osnovnoj školi Jakovlje. U Zaprešićkoj knjižnici predstavljena knjiga Sjećanje na Makedoniju. Održana međunarodna izložba mačaka. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Nakon zaprešićkih osnovnoškolaca, članovi Udruge hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata, knjige o Domovinskom ratu podijelili su i učenicima u Jakovlju. Osim podjele knjiga sedmašima i osmašima, održali su i predavanje o značaju Domovinskog rata za modernu Hrvatsku. Baš o Domovinskom ratu baš nismo puno učili. To jedno pred kraj osmog razdala ćemo to učiti. Kako bi se to promijenilo, članovi Udruge hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata diljem Zaprešićkog kraja provode akciju podjele knjiga s tematikom Domovinskog rata. Kako školski kurikulum Domovinskom ratu posvećuje svega par stranica, informacije o modernoj hrvatskoj povijesti učenici će od sad moći pronaći u novim knjigama. Ja moram reći da, nažalost, oni vrlo malo znaju o Domovinskom ratu. Naime, mi u Zaprešiću kao odbor za branitelje vršimo predavanja 3 godine u osnovnoj i srednjoj školi. Oni vrlo malo uče o Domovinskom ratu, imaju pola stranice, gotovo ništa. Ovdje je bitno da mi njima približimo Domovinski rat. Osim podjele knjiga, učenici 7. i 8. razreda imali su priliku poslušati i predavanje na temu Domovinskog rata, a napose pada Vukovara. O tome im je iz prve ruke govorio sumještanin koji je sam bio na vukovarskoj bojišnici. Općenito ta djeca, kako danas gledamo tu, oni su jako zainteresirani. Doma uče koliko toliko, no evo sad smo mi tu, Udruga dragovoljaca Domovinskog rata i sve ostale udruge, smo dobili zadatak i to je naš općenito naš zadatak da se ne zaboravi ono što se desilo 90. godina i da im pomognemo u saznanjima o povijesti Hrvata. A kako bi se znanje o ratu proširilo i putem praktične nastave, osmašit će uskoro i na izletu u Vukovar gdje će razgledavati grad i istovremeno učiti o njemu. Oni imaju organizirano sve memorijalnog centra u Vukovaru, nastavu, radionice, posjet bolnici, samom centru memorijalnom i to je sve organizirano sa noćenjem, znači na 2 dana idu djeca. Da. Inače, akcija podjele knjiga se nastavlja, a iz udruge ističu da će idući mjesec knjige dobiti i osnovnoškolci u Dubravici i Oroslavju. Održano je još jedno predstavljanje knjige u Zaprešićkoj knjižnici. Ovaj put radilo se o memoarskim autobiografskim zapisima pod nazivom Sjećanje na Makedoniju, a događaj je upotpunio i nastup zbora Ezerki. Život jedne hrvatske studentice u Makedoniji u 70-ima. To je ugrubo opis ove autobiografske zbirke pripovjedaka autorice Judite Rej Hudeček. Judita je kroz ovu knjigu pokušala prenijeti publici svoje različite dojmove iz ove bliske, ali opet daleke nam zemlje. To su moje autobiografske priče za koje sam ja u početku smatrala da nikoga neće zanimati. A nastala je tako što ja tu Makedoniju stvarno volim i što sam tamo proživjela divne dane i ne znam, ne poznam Hrvata koji je živio u Makedoniji, a da ju ne voli i obratno. Meni bi bilo drago da ovu jednu neko pročita jer je velim pisana nepretenciozno, nikakvi podaci o Makedoniji, ni ona je ovako, onako, nego moj doživljaj, a mislim da nije samo moj. Na predstavljanju knjige govorila je i predstavnica makedonske manjine u Zagrebačkoj županiji. Za makedonsku zajednicu u Hrvatskoj upravo su ovakva kulturna događanja oduvijek bila u središtu zanimanja. Makedonska manjina u Hrvatskoj je sa najvećim intelektualnim potencijalom. Jer mi smo imali profesore, akademike, umjetnike i evo na taj način smo u ono ratno vrijeme, da tako kažem, kad je sve bilo daleko, uspjevali napraviti i tribine i koncerte i izložbi upravo sa tim potencijalom odavde. A predstavljanje Juditine knjige prigodno je upotpunio i nastup članica zbora Ezerki, koji djeluje već 21 godinu te svojim djelovanjem veliča glazbenu povijest Makedonije. Pjevamo samo makedonsku glazbu jer je to toliko bogata riznica tih prekrasnih melodija. Većinom su narodne, nekoliko samo novo komponiranih, koje su u narodu već tako prihvaćene kao da su narodne. S obzirom na lijepe uspomene koje Judita nosi iz Makedonije, moguće je da ovo neće biti jedina knjiga koju će napisati na tu temu. No autorična glavna želja je da njeni čitatelji upoznaju Makedoniju kako je ona vidjela i zavoljela. Kad nisu nekog da se...
Više od 200 različitih mačaka sudjelovalo je na posljednjoj ovogodišnjoj međunarodnoj izložbi mačaka u Westgate-u. Različite vrste od onih običnih kućnih mačaka pa sve do onih rijetkih i egzotičnih i ovaj su put privukle na stotine posjetitelja. Ljubitelji mačaka ponovno su došli na svoje. Četvrta ovogodišnja međunarodna izložba mačaka privukla je više od 200 posebno uzgojenih mačaka iz zemlje i inozemstva. Riječ je o 20 različitih pasmina, pa su posjetitelji mogli vidjeti sve, od običnih kućnih mačaka i mačića do velikih egzotičnijih vrsta i križanaca. I sve jako lijepo organizirano i ovdje smo uglavnom svake godine dolazimo. Ovaj put smo došli i sa evo, i Prinovom isto i njemu se jako sviđa. Inače doma isto imamo dosta mačaka, tako da nam je ovo jako nas veseli ovdje. Imali smo čak 207 mačaka prijavljenih, 19 pasmina od dugotlakih Maine Coonova, Norveške šumske, Perzijanera smo imali prekrasnih, egzote smo imali od kratkodlakih mačaka, svakako vrlo zanimljivi britanska kratkodlaka mačka koja je kod nas trenutno recimo najpopularnija, isto tako egzotičnog bengalca, bengalsku mačku. Imali smo također i Don Sfinksa, to je mačka bez dlake. Većina izlagača redovno odlazi na ovakve izložbe, a priprema mačaka zahtjeva puno truda. Sami izlagači ovakve izložbe koriste i kako bi se međusobno upoznali i razmijenili iskustva. Ovo je bengalska pasmina. Nastala je umjetnom selekcijom azijske leopard mačke i domaće mačke. Evo danas je već tu neki 12. put na izložbi u Hrvatskoj, inače je stalni posjetitelj. Ona ne zahtjeva puno više nego i ostale mačke, ali teška je u uzgoju baš radi svojeg krzna i da se dobije savršen bengalac dosta je teško. Zahtjeva puno ljubavi, znači prvenstveno ljubav, da bi one bile sretne i dosta brige. Ja sam ovdje danas sa domaćom mačkom, odnosno sa malim mačićem, koji je star otprilike 4 mjeseca. Naravno i domaće mačke se mogu pojavljivati na našim izložbama i za nas koji se bavimo ne samo uzgojem čistokrvnih mačaka, već i nas koji se bavimo malo i udomljavanjem i zbrinjavanjem ovih domaćih mačaka i njihovom popularizacijom, su ove izložbe jako dobra prilika da malo radimo na tome. Jel? Izložba je bila natjecateljskog karaktera, a najljepše i najbolje mačke su nagrađene. Natjecalo se u više kategorija, a žiri je gledao svaki detalj. Za svaku je pasminu propisana određeni kriteriji što se tiče naravno vanjskog izgleda mačke, od dužine repa, oblika glave, boje očiju, oblika očiju, dužine ušiju, boje također krzna koja je isto vrlo striktno propisana, tako da doista sve je napisano, a rekla bih tu je i onaj 1% nekakvog subjektivnog doživljaja svakog suca koji na kraju prevagne. Za one koji su propustili ovu izložbu, sljedeću najavljuju organizatori, moći će pogledati u ožujku. Tijekom jučerašnjeg dana policijska postaja Zaprešić zabilježila je 3 prometne nesreće, a za nadolazeći vikend najavljuju provođenje preventivno-represivne akcije Stop alkohol, brzina i droga. Više informacija slijedi u izvješću. Dana 23. studenog dogodile su se 3 prometne nesreće sa materijalnom štetom, sve 3 u gradu Zaprešiću, od tih jedna u Mokričkoj ulici kod broja 31, druga u ulici Ante Starčevića kod broja 17 i treća na križanju ulica Matije Skorjenija i ulice Pana Josipa Jelačića. A upozoravamo sve vozače kako će i tijekom ovoga vikenda policijski službenici policijske postaje Zaprešić provesti akciju alkohol, droga i brzina. Sutra s početkom u 19 sati u galeriji Razvit u Zaprešiću otvara se izložba radova Ivana Oštarčevića i Marte Tute. Izložba pod nazivom Pokušaj guštarenja obuhvatit će crteže obaju autora, od kojih su neki korišteni pri izradi murala izrađenog na Pučkom otvorenom učilištu u Zaprešiću. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sutra u isto vrijeme, a do tada, doviđenja.